braćo i sestre, svaki put kad slavimo nekog od mučenika naše crkve, svećenici su uvijek obučeni u crvenu boju, boja krvi, koja simbolizira evo te hrabre ljude koji su svoj život dali za Krista i za crkvu. Kaže crkveno naučavanje da je to posebna milost, je to velika milost, biti mučenik. Najvjerovatnije čovjek ne bi imao dovoljno hrabrosti i snage da pred izazovima, kad mu je vjera na kušnji, da izdrži, da prihvati smrt, da prihvati maltretiranje, da prihvati patnju, da to nema čovjeka koji bi to prihvatio sam od sebe. Kažu da u takvim trenucima života Gospodin je na poseban način blizak takvom čovjeku i takvim ljudima. I mučeničke smrti i prolivena krv je sjeme novih kršćana. To su najjača svjedočanstva vjere. Kad netko da život. Kad se netkome nudi ovozemaljska bogatstva, kad mu se nudi izlazi iz tih njihovih teških životnih situacija, kad mu se nude ne znam kakve stvari, a ti rađe daješ svoj život da bi ostao vjeran Kristu. Kako to? Kakva ta vjera mora biti čvrsta, jaka. I tu je sam Bog na djelu. Tako i u životu blaženog Alojzija Stepinca, našeg hrvatskog kardinala, velikana, koji je prošao turobno vrijeme, teško vrijeme, povijesno gledajući. Kad je se gorilo sve oko njega, kad je se umiralo i kad život je vrijedio vrlo malo. Kako mu je Gospodin bio blizak da uistinu bude svjetionik vjere. Ne samo u tom vremenu, nego nam je ostao takav vjerovatno za nas Hrvate kroz cijelu povijest i buduća pokoljenja koja će isto tako gledati u ovu veličinu i crpiti s te njegove vjere snagu da i mi danas budemo vjerni Kristu u kušnjama koje svako od nas na neki svoj način prolazi. To je Bog na djelu. Zamislite, prvi mučenik koji je prolio krv za Krista je Sveti Stjepan, kojeg slavimo odmah tamo poslije Božića, kojeg su Židovi kamenovali. I kaže Sveto pismo da je toj sceni prisustvovao Sveti Pavao, koji je tada bio Savle, još nije bio ni Sveti Pavao. I krv Stjepanova najvjerovatnije je to svjedočanstvo Stjepanovo, to odlaženje s ovoga svijeta iz ljubavi prema Kristu, kao da je rodilo Svetog Pavla. Tako mučenici rađaju svece, porađuju svece. Ja vjerujem da se puno toga dobroga, snažnoga, jakoga, lijepoga događa u katoličkoj crkvi u Hrvatskoj po mučeništvu blaženog Alojzija Stepinca. Tu negdje i postoji razlozi zašto Bog dozvoljava mučeništvo. Mi puno puta Boga zamišljamo, no što se više Bogu molimo, no ljepše nam je nekako u životu i Bog daje sve. No? Ali kaže evanđelje danas koje smo čuli, Bog dopušta isto tako kušnje vjere. Vjera, ako nije kušana, ona ne može ni sazrijevati, vjera ne može ni ojačati, vjera ne može ni rast, vjera je potrebna kušnje. Zbog toga Bog dopušta kušnje naše vjere. I svih mi prolazimo. Evo ovih danas smo govorili, razgovarali zajedno, pa ko od nas
ne prolazi kušnje vjere. U ovome svijetu koji svjetluca svojim lažnim svjetlima, vašoj djeci, vašoj mladosti koji se nude i ovo i ono i govori se protiv vjere, no svi prolazimo mi kroz te kušnje, treba ostati vjeran Bogu. Ja se sjećam scena u svojoj sobi, no, imaš brevijar, još nisam izmolio, stoji mi na radnom stolu i stoji kompjuter. I sad, prije spavanja, ti sjedeš za taj stol i šta sad? Trebao bi uzeti brevijar, izmoliti pa i spavat, a vučete ovdje na kompjuter, bar malo da proskviljiš, da vidiš ono, no, kao ono svećenik, pa moraš, znaš šta se događa u svijetu, ne može baš biti ono, no. Ali eto, to su te male stvari, no, male stvari, u malim stvarima u biti čovjek treba biti vjeran Bogu. Vjeran Bogu. Da bi bio vjeran u velikim stvarima. A dođu velike kušnje u životu. Dođu kušnje kad treba stisniti zube. Dođu kušnje kad treba križ u ruci stegniti čvrsto i jako. Dođu kušnje kad treba imati srce ono uz Boga skroz i ne okrenuti leđa svome Bogu, ostati vjeran. Blaženi Alojzije Stepinac je u tome bio veličina. Nekad zamišljaš, no, te scene koje je taj čovjek prolazio u tom, zamislite, to je tamo poslije Drugog svjetskog rata, toliko se krvi prolilo na tim našim područjima kroz te 40. godine. Popilo se s jedne, popilo se s druge strane, život je vrijedio ništa, dinar. Kako je teško bilo živjeti u tom vremenu, kako je teško bilo biti postojan u tom vremenu, biti jasan u tom vremenu, znati tko si u tom vremenu, imati identitet, jasan tko si i što hoćeš. No. Tako Bog kroz kušnje rađa veličine koji poslije služe njegovom narodu, da narod ne izgubi orijentir, da ima u koga gledat, da se ima u koga pouzdat, da se ima u koga ugledat. To je nama Blaženi Alojzije Stepinac. Veliko hrvatsko srce. Veliki domoljub. Veliki svećenik. Veliki Isusov miljenik. Koji je znao reći ne onome što nije Božije i po cijenu života, reći da ono što je Božije. Evo u ovim našim previranjima, neka nam po njegovom zagovoru, dragi Bog, podari i mudrost i snagu, i mudrost, da znamo kroz naše živote, kroz našu svakodnevnicu razlučivati ono gdje smo kušani, gdje možemo odabrati svjetsko ili Božje, svjetovno ili Božje. Neka nam on zagovara tu snagu, da uvijek budemo na Božjoj strani, da uvijek hodimo Božjim putima, jer to je put u istinski i pravi život. Siguran sam da će kroz ovu večer i sutrašnju svetkovinu koju ćemo slaviti, milost po srcu ovog velikog čovjeka se spustiti na ovu vašu misiju i na vaše živote i na vaše obitelji. I neka bude tako. Amen.